svijetu koji čini 10 generacija. Od one tihe i baby boomera do milenijalaca i i generacije, mladi igraju ključnu ulogu u našem društvu. Sa svojim pitanjima i rješenjima, sa svojim idejama i djelima, nama su oni najveća vrijednost i zato ih zovemo Generacija Plus. Subota u 15:55 na Laudato televiziji. Emisiju za mlade Generacija Plus donosi vam tvrtka Grubišić i partneri.